Dragi moji, u današnjem videu pokazat ću vam kako sam napravio ovu univerzalnu četku. Ima više namjena, pogledajmo o čemu se radi. Za bazu sam koristio drško od stare četke. Eto, to mi je bilo najjeftinije, mada možete napraviti sami svoj oblik, na primjer od jelovine ili od šperploče. Ali eto, ovo mi je bilo pri ruci, najjeftinije, pa pogledajmo. Prvi korak je skinuti ovaj ovdje lim, zato sam koristio pilu za željezo i samo sam polako rasjekao ovaj lim po spoju. Zatim sam sa klještima skinuo ovaj lim i ostane vam ovakav komad plastike, ali unutra je smola, nekakva plastika sa zalijepljenim dlakama. Da bi to sve skinuo, lagano sam čekićem tuckao po ovoj plastici i ta smola je otpala, ispucala je. Ova plastika je dosta savitljiva i fleksibilna, smola je bila tvrda i na taj način sam je skinuo. Zatim sam ubacio komad drva unutra. Evo, ovaj vijak sa strane drži da ne ispadne sve to vani. Možete staviti i dva ili ako dobro napravite dosjed da tvrdo upadne unutra, neće ispadati vani, možete isto tako staviti malo smole, malo ljepila. Ali dobro, sljedeći korak je probušiti ovu spajalicu. Spajalicu sam kupio u papirnici, imate ih različitih veličina. Ova je najveća. Spajalicu drže dva vika za drvo. Da biste to napravili najlakše, najlakši način za probušiti tu spajalicu je staviti je na komad daske, evo u ovom slučaju laminata, jednake širine kao i spajalica, zatočkate sa čavlom ili točkalom i probušite dvije rupice. Naravno, možete staviti i više ovih spajalica u red ako želite širu četku. Ima i manjih vrsta, ovo je najmanja ako se ne varam. Nisu skupe, 2 kune, komad, eto. Od kvalitetnog opružnog čelika su napravljene pa će i trajati, a za slučaj da se i razbije, jednostavno je napraviti novu. Pa pogledajmo sad što sve možemo staviti u ovaj naš univerzalni držač. Prva stvar za krečenje, ličenje, pituranje, kako želite to zvati, je viledina spužva. Ovo je spužva za prati suđe, možete je naći u svakom dućanu, jeftine su, nisu skupe, lagano se režu sa škarama, odražete komad, presavijete i ubacite u ovaj naš držač. Tako. Evo, malo mi je nezgodno s rukavicama. Eto, i možete bez problema farbati. Ako želite napraviti nekakvu teksturu, uvijek možete koristiti ovaj grezi dio spužve, pa će tekstura ostati drugačija. Jedna mala napomena. Kad farbate s ovim spužvama, kako svi lakovi nisu isti, imaju različite kemikalije u sebi, tako da obavezno probajte prvo na komadu daske negdje sa strane, pa pogledajte da li je lak kompaktabilan sa ovom spužvom. Da li će ju razgraditi, hoće li se raspadati, da vam ne ostaju poslije mrvice po predmetu kojeg farbate, provjerite u svakom slučaju. Još jedan način za farbanje koji neće ostaviti mrvice je presavijena pamučna krpa. Evo kako to izgleda. Ubacimo unutra i to je to. I možete s njom farbati. Evo, ovdje treba još odrezati, ali eto, za demonstracijske svrhe bit će dobro. Kako je ovo ipak univerzalna četka, još jedna primjena je razmazivanje ljepila ili smole, pa
pogledajmo. U tu svrhu može vam poslužiti običan komad kartona sa kartonom od tetrapaka omotanim oko. Ili komad plastike. Ili komad lima, na primjer, evo, od Pringlesa dno, ili, na primjer, ovaj ovdje komad savjetljive plastike. Eto, toliko od mene u današnjem videu. Hvala što ste gledali. Do sljedećeg videa. Pozdrav!